Dobar večer, dobrodošli u Bioritam Slavonsko-brodske televizije. Nijedna zemlja na svijetu nije bez ljekovitog bilja. U narodu se uvijek govorilo kako u prirodi za svaku bolest imamo barem po jednu ljekovitu biljku. Pa čak i da i u vlastitom vrtu možemo imati živu biljnu ljekarnu, koja nam je uvijek pri ruci. O liječenju biljem govorimo u večerašnjoj emisiji. Ostanite s nama. Studio Biro Ritma večeras nam je uljepšala naša gošća. S nama je gospođa Iva Kovačević, fitoaromaterapeutkinja i vlasnica biljne ljekarne u Slavonskom Brodu. Dobro večer, gospođa Iva, dobro nam došli. Dobro večer, hvala vama što ste me pozvali. Pozdrav svim gledateljima. Kako rekao smo u uvodu, govorit ćemo o liječenju biljem. Pa što je zapravo fitoterapija? Fitoterapija, odnosno fitoaromaterapija, je znanstvena, zdravstvena disciplina djelovanja na ljudsko zdravlje i na prevenciju, intervenciju bolesti na prirodan način. Znači, ljekovito bilje isključivo tako u toj službi. Da, da, tako. Isključivo ljekovitim biljem u različitim oblicima i dozama. Što bi rekli ono po narodski, od pamtivijeka ono što nam priroda daje, to je zapravo ljekovito. Da, znači to je nešto što je, ajmo reći, najstarije u primjeni nečega povoljnoga na ljudsko zdravlje, ali u zadnje vrijeme je na sve novi način pristupano toj znanstvenoj disciplini, odnosno zdravstvenoj usluzi takve vrste, gdje se sve više klinički dokazuje ajmo reći, ljekovitost. Cijela ta ljekovitost aktivnih tvari i metabolizama na ljudsko tijelo. Pa koje biljke, zapravo najčešće vrste biljaka koje poznajemo, imaju ljekovita svojstva i danas su odobrena primjenjivo u medicinskoj, dakle, terapiji, u kojim najčešćim tegobama i bolestima? Ovisi. Znači, o kojem organskom sustavu je riječ, o kakvim tegobama je riječ. Znači, imamo cijelu paletu ljekovitog bilja, čija ljekovitost se temelji isključivo na dokazanim metabolizmima aktivnih tvari tog bilja, što je kliničkim dokazima to i ponuđeno u samoj zdravstvenoj struci da se s tim bavi u slučaju tog fitoaromaterapeutskog dijela. Sad neke posebno biljke koje bi trebala izdvojiti, ni sama ne znam, evo nešto da nešto pretjerano generaliziram, ali ajmo reći silimarin, koji je, što je aktivna tvar iz sikavice, silibomarijanum, je jedini biljni lijek, općenito jedini lijek na svijetu za naš organ jetru i mora biti u određenom obliku, u suhom svježem obliku i u određenoj količini dnevnoj da bi se djelovalo na čišćenje toga organa. To je nešto što je stvarno jako popularno i jako dobro jer može rješavati probleme tipa ciroze jetre, tipa hepatitisa, masne jetre općenito i sličnoga. Imamo različitu paletu bilja, znači od bilja adaptogena koji djeluju definitivno i na samo raspoloženje, koji nemaju nikakve loše nuspojave za razliku nekih sintetskih verzija toga istoga sličnog metabolizma što rade diazepimi u smislu znači izazivanja s vremenom ovisnosti, tolerancije i koje kakvih dalje nuspojava. Znači velika prednost bilja je što jako lijepo može djelovati na tegobe u smislu zadržavanja zdravlja čovjeka ili čak liječenja, ali bi se točno trebali utvrditi metabolizmi djelovanja aktivne tvari i pristup je algoritamski, gdje na temelju različitih simptoma tražimo uzrok, a ne samo simptomatsko liječenje. Što se tiče vrsta bilja za određene tegobe, stvarno ih ima velik broj. Sad ne bi posebno neko isključivala. Evo, spomenula sam konkretno silimarin koja aktivna tvari sikavice kao nešto posebno jer nema ni u sintetici zamjene. Primjerice, pitao bih evo za koprivu ili nekakav korov za koje ne bi nikad rekli da je ljekovit, zapravo ima ljekovita svojstva. Evo ovako, da, kopriva je dosta moćna biljka po svim aktivnim tvarima u sebi. Znači, svaki dio biljke nosi svoju aktivnost. List koprive se koristi za jednu vrstu tegoba. Korijen koprive za sasvim nešto drugo. Znači, korijen koprive je čak registriran biljni lijek za reumatoidni artritis. Ima predivne aktivne tvari u sebi u smislu održavanja zdravlja i liječenja bolesti kostiju, gdje se kod reumatoidnog artritisa vrlo brzo zacijeljuju, ajmo reći, ti
hrskavični problemi, gdje se troši hrskavica, krivo izgrađuje, razgrađuje. Sama kopriva u korijenu, znači korijen koprive isključivo, u tom slučaju djeluje protuupalno. Znači ovisi koji dio biljke. Naprimjer, list koprive jako lijepo djeluje općenito i kao diuretik, drenira bubrege i jako lijepo čisti krv u smislu, ajmo reći, nekog blagog antioksidansa. Naši stari bi to rekli da to znaju zapravo, ali čini se da nove generacije baš i ne poznaju. Ne poznaju, ajmo reći, ne održava se taj nekakav ritam i odnosno ne održava se taj nekakav jezik sa prirodom. Od 19. stoljeća je dosta hit, onako sve sintetski i kemijsko i umjetno, plastično. Živimo jednostavno u takoj vrsti industrije i prehrane i života gdje, ajmo reći, sve ono što može Petrijeva zdjelica uzgojiti, mi koristimo puno prije nego što nam daje priroda. Ta ista priroda daje puno biljaka od kojih se mogu napraviti raznorazni biljni pripravci. Tako što je dostupno? Da. Dostupni su svakakvi ekstrakti. To ima svoje i pozitivne i negativne strane. Pozitivne strane je što evo u domeni struke se može stvarno nešto kvalitetno pronaći. Naprimjer, od svježih ekstrakata u biljnom glicerolu i u vodi, što je čak kvalitetnije od tinkture, gdje su te ekstrakcije, izvlačenje aktivne tvari iz tog dijela biljke od 25 do 95% alkohola, gdje stvarno, ajmo reći, visina te aktivne tvari je jako dobra i jako učinkovita, obzirom na biljni ekstrakt u roku 2-3 dana, ajmo reći, djeluje konkretno već na simptomatici. Negativna strana je toga što se svašta nalazi na tržištu. Jako puno imamo patvorina, jako puno imamo sintetskih verzija i nekih nedjelotvornih oblika, minerala, vitamina svakakih. Sad je nekako tržište dosta preplavljeno opet s tim radi trenda, a ne zbog prioriteta ljudskog zdravlja. Naglašavaju čajeve, pogotovo orientalne. Da. Evo ga, što se tiče čajeva općenito, znači to je suha biljka koja itekako može pomoći u prevenciji, intervenciji bolesti. U svakom slučaju mislim da su to jedni od jako korisnih ekstrakata bilja. Koje su prednosti ljekovitih biljaka u odnosu na ostale poznate lijekove? Prednosti ljekovitog bilja su upravo te što djeluju na stil življenja. Znači, problem kod biljnog liječenja je što se stvara neki sraz između biljnog liječenja i konvencionalne medicine. Znači, to se ne bi trebalo događati, to bi trebalo biti uz bok i trebalo bi surađivati jedno s drugim. Ne treba isključivati ništa što pozitivno djeluje na naše zdravlje, ali definitivno prednost biljnog tretiranja je sam stil življenja gdje čovjek shvaća da treba algoritamski djelovati na svoje tijelo, a ne sad trenutno ova 4 sata, nego razmišljati za u buduće. Gdje prevencija, odnosno potpora i način življenja, način prehrane, način razmišljanja o svom zdravlju, zaustavljanju progresije neke bolesti, puno više znači od hladno popiti nešto bez razmišljanja o tome. Je li istina da ljekovito bilje nema neželjenih učinaka, odnosno jesu li i u kojoj mjeri ili oblicima moguće kontraindikacije ili nekakve negativne reakcije alergijske na djelovanje ljekovitih pripravaka? Itekako da je moguće neželjeno djelovanje. To je pogotovo moguće kod nekakvih, ajmo reći, nekompetentnih savjeta, što je trenutno hit na internetu. Znači, ima jako dobrih pozitivnih izvora ispravnih, ali ima jako puno i negativnih izvora. Moguće je loše djelovanje biljke. Čak kod nekih već razvijenih oboljenja postoji mnogo biljaka koje mogu pogoršati stanje. Postoje toksične doze, postoje toksični oblici. Ne znam, jako puno toga se može narušiti sa neznanjem i sa krivim unosom i sa krivim korištenjem bilja. Znači, to nije tako bezopasno. Treba se definitivno posavjetovati sa stručnom osobom. Uključujući zapravo i liječnike koji mogu tako nešto... Tako je. Znači, isključivo zdravstvena struka, odnosno zdravstvenoj struci pripada ovoj područje. Mnogi liječnici to pripisaju alternativnoj medicini i nisu baš višni prakticiranju. Međutim, postoji oni određeni zdravstveni djelatnici koji preporučuju čak liječenje biljem. Tako je. Znači, to sve ovisi o edukaciji. Narodna medicina je nešto što ima jako puno, ajmo reći, dobrih epiteta u svakom slučaju prema ljudskom zdravlju, ali ovdje se ne radi samo o narodnoj medicini u smislu nekakve predaje ili u smislu nekakvog iskustva, isključivo osobnog. Ovdje mi znači imamo
klinički dokazano djelovanje te aktivne tvari na određeni način u obliku metabolizma u toj bolesti ili na određenom organizmu. Znači, ovo je klinički dokazano u smislu te biljke da ona to radi. To nije vjera da se vjeruje, ne vjeruje, nego pitanje edukacije. Znači, znanstveni pristup. Tako, isključivo znanstveni pristup. Bez onoga rekla kazala, pa biće neće biti. Tako je. To je jedna loša sjena koja se baca u tom dijelu alternative. Gdje definitivno razumijem opet i zdravstvenu struku koja se želi ograditi od takvog pristupa ljudskom zdravlju. Upravo zbog negativnih posljedica. Tako je, moguće su negativne posljedice. Što primjerice, evo, vrijeme je kad smo prehlađeni dosta i stalno zapinjemo s glasom, što primjerice preporučujete kod liječenja kašlja, grlobolje, prehlade? Evo ga, znači ovisno sad koja je vrsta, koji je oblik kašlja, je li to puno sluzi, je li to je suhi kašalj, nebitno o čemu se radi, mogu spomenuti jednu biljku koja, ajmo reći, obuhvaća dosta tih područja, to je rosika, drosera, koja jednostavno povoljno djeluje na taj način iskašljavanja, zaustavljanja stvaranja sluzi, ako je potrebno iskašati u smislu suhoga kašlja, ona smiruje mišiće, smiruje jednostavno spazmolitički djeluje i može se koristiti, prakticirati i kod djece i kod starijih, ovisi samo o primjeni, odnosno dozi. Preporučujete li u kojoj mjeri dakle korištenje eventualnih ljekovitih pripravaka u kojoj sebi imaju alkohol? Čitali smo baš negdje prije nekakve savjete na nekim portalima da ne preporučuju isključivo rakiju za koju su neka stari naši govorili kako je najbolja medicina. Ovisi. Opet ću vam reći, ovisi. Danas se ta biljna medicina toliko daleko razvila gdje stvarno postoje vrste ekstrakata obzirom na kvalitetu. Znači, svježi ekstrakt se najbolje ipak čuva u biljnom glicerolu i vodi za sad. U alkoholu to može brzo oksidirati, može izlapiti brže, ali želim reći, na primjer, češnjak u alkoholu u obliku tinkture jako lijepo funkcionira zbog svojih sulfata. Znači, bitan je kemizam, prirodni taj kemizam u samoj biljci, čemu će biti, ajmo reći. Što se tiče općenito rakije, znači to je sve nešto što se može prakticirati i može povoljno djelovati obzirom na svoj alkoholni sastav koji jako lijepo djeluje u smislu tjeranja bakterija uz naznaku, naravno, koncentriranja i same količine i mjere. Umjereno. Pomalo, ne pretjerivati. Tako. U svakom slučaju, u tu skupinu tih ljekovitih pripravaka, odnosno biljnih ekstrakta, spadaju zapravo i proizvodi od meda. Tako. Oni se tako mogu blagotvorno djelovati na bilo koji uzrok, evo, recimo prehlade, viroze ili nečega. Tako je, tako je. Med sam po svom sastavu ima strašno bogat metabolizam djelovanja koji je dokazan na čovjeka i definitivno djeluje povoljno i na grlobolju, ako u tom kontekstu razmišljamo, i općenito djeluje jako lijepo i na krvnu sliku. Dobro, kod šećeraša ne bi baš predložila da se konzumira med, ali općenito ovako kao neki adapter za imunološki sustav definitivno povoljno. U smislu prevencije zapravo. Tako je, prevencija. Tu uključujemo i propolis i ostale pripravke. Što se tiče propolisa, on ima u sebi puno jače komponente od samoga meda. On se čak može koristiti i protiv virusa i djeluje jako lijepo protektivno i antifugalno i antivirusno i antibakterijski. Djeluje čak i protuupalno. Je li u kozmetici, je li se nanosio u smislu dermalnoga, odnosno za kožu, mazanjem za kožu. Opet ponavljam, u kozmetici je, ajmo reći, blagodat u smislu protupalnog djelovanja. Evo, jedina loša stvar, eventualna moguća alergija na te pčelinje proizvode, a i može se koristiti oralno. Naprimjer, ti bezalkoholni danas postoje sprejevi propolisa koji jako lijepo štite naše tonzile, odnosno krajnike u smislu nekih bakterijskih ili virusnih oboljenja. Voće je uvijek bilo ljekovito, pogotovo citrusi. Da, da. Vitamini, minerali, ono što je zaista potrebno cijelom organizmu. U kojoj mjeri preporučujete?
Definitivno se ne može s tim pretjerati. Mm-hmm. Znači, citrusi su super stvar koji nisu puni pesticida mm-hmm. i herbicida. Evo, mm-hmm. to je sad jedno područje koje definitivno stvara problem u preporuci. Što je mm-hmm. organski certificirano na našem tržištu mm-hmm. i što stvarno u sebi ima C vitamina, odnosno mm-hmm. te nekakve flavonoide koji su nama potrebni i, mm-hmm. i vlakna, puno više od tih herbicida ili pesticida. Mm-hmm. Definitivno preporučam, ali organski uzgoj. E sad, sad ćemo se malo koncentrirati na aromaterapiju. Što bi bila aromaterapija u odnosu na fitoterapiju? Tako je. Znači, fitoterapija je opet dio biljke u smislu suhe biljke ili svježe biljke na način evo, djelovanja na čovjekov metabolizam u smislu prevencije i intervencije bolesti. Na taj isti način se može djelovati aromaterapijom, ali tu se isključivo koriste eterična ulja ili apsoluti. E sad, kakav je učinak tih eteričnih ulja na ljudsko zdravlje općenito? Premoćan. Znači, premoćan je učinak. Eterična ulja ili apsoluti su, ajmo reći, još nedovoljno istraženo područje i u samoj struci. Dosta je moćno djelovanje. Aktivna tvar je u vrlo visokoj koncentraciji i stvar je u tome bitna da se ne primjenjuje direktno na kožu, nek se mora otopiti u biljnom ulju. Ako se oralno primjenjuje, isto ne na svoju ruku, jer može biti toksično, štetno. Dosta je moćnog učinka i agresivnog. A na koji način se dobivaju zapravo eterična ulja? Eterična ulja se dobivaju destilacijom. Prije to bilo tiještenjem, sad se dobivaju destilacijom, vodenom parom. Iz bilo koje biljke ili? Iz bilo koje biljke, da. Iz bilo koje biljke. Samo je stvar u tome je li želite eterično ulje usplođa, ploda, zeleni, lista. Znači, svaki dio biljke može imati drugu aktivnu tvar koja se opet koristi kod drugog liječenja. E sad, kakva je primjena? Na koji se način se mogu primjenjivati eterična ulja? Eterična ulja nam se mogu primjenjivati i lokalno i oralno. Znači, ako se primjenjuju lokalno, isključivo se moraju otopiti u biljnom ulju, zato što, ajmo reći, te molekule u eteričnim uljima, te aktivne tvari su jako lipofilne, jako brzo prodiru kroz kožu i da ne bi tijelo doživjelo nekakav pretjerani šok ili da ne bi se izazvala nekakva iritacija trenutna, pošto jako brzo djeluje, se mora obavezno tapati u biljnom ulju. To je jedna stvar zašto se otapa u biljnom ulju kad se nanosi lokalno. Druga bitna stvar u tome je da to biljno ulje zadrži na tom određenom dijelu gdje nama treba ili organu tu koncentraciju te aktivne tvari iz eteričnog ulja, ovako da je samo otišlo bi puno dalje. To je što se tiče lokalnog korištenja. Oralno korištenje je isto moguće isključivo uz preporuku stručne osobe gdje ono u većini slučajeva može uništiti želučanu sluznicu i ne smije se piti na svoju ruku eterično ulje, nego se to u posebnim kapsulama kapsulira, odnosno pije se na taj način gdje se apsorbira tek u tankom crijevu. Eterično ulje se mogu koristiti i u masaži? Tako je. Velika je primjena u masaži. Eterična ulja su nešto što djeluje na više načina, na naše tijelo. Znači, u isto vrijeme kad se ono otopi u biljnom ulju i masira, ne zatvara pore kao što to radi parafin. Znači, upija se, apsorbira se u našu kožu, na taj način u krvotok djeluje i stimulirajuće i obzirom na miris i na osjet i apsorbirajući djeluje na stimulaciju, djeluje na naše receptore za hladno, za toplo, ovisi šta nam više godi i djeluje na opuštanje mišića i čak protupalno, znači ovisi koje nam je potrebno eterično ulje. Osim eteričnih ulja, postoje li još određeni aromatični pripravci? Koji? Imamo koje kakve aromatične vode, imamo hidrolate, to su onako one cvjetne vodice čiste koje su na primjer najpoželjnije kod nekih mogućih alergijskih reakcija gdje pravi hidrolat, kvalitetni hidrolat ne može izazvati alergiju. Eterična ulja se mogu koristiti i kao ovaj miris za prostor na dakle, tako plamenu? Tako je, da. Da. Znači na plamenu, ajmo reći pravo, hladno, prešano, svježe. Eterično ulje je šteta koristiti. Znači, isto na tržištu imamo jako puno patvorina i čak i kod nas se ono događa da pod lavandu prodaju ulje kadulje ili tako nešto. Znači, opet je bitno da je to organski certificirano, da je unutra koncentrirana ta aktivna tvar koja je potrebna.
Što se tiče općenito eteričnog ulja, najbolje ga je koristiti u difuzeru. Uh-huh. Znači, to je raspršivač eteričnog ulja u vodi gdje se inhalira taj prostor. Uh-huh. Koliko prostora se može inhalirati ovisi o veličini tog difuzera, gdje se 100%, ajmo reći, iskoristi to eterično ulje. Šteta ga je koristiti ovako bez difuzera, ajmo reći. Mm-hmm. Spomenuli ste lavandu. Evo, novije vrijeme je ona popularna kod nas u Slavoniji, čak i jako puno ljudi proizvodi ovdje na našem području. Nešto što je karakteristično za južne krajeve, pokazalo se da jako dobro može uspijevati i ovdje u kontinentalnom dijelu Hrvatske. Kolike su zapravo ljekovita svojstva lavande? Dosta su velika ljekovita svojstva i još uvijek se to još i dalje ispituje, pogotovo što se tiče stimulacije u nekom smislu smirenja, gdje, ajmo reći, ta aktivna tvar iz lavande pospješuje nas u stimuliranju na smirenje. Prava lavanda dokazano, znači, djeluje povoljno na porezotine, opekotine, na oštećenu kožu, na ožiljke. Uh-huh. Djeluje regenerirajuće u smislu takvom. Ona se može koristiti i općenito u masaži, otopljena u biljnom ulju. Sve više i više ljudi ju koriste kao stimulans za opuštanje, gdje je stvarno dokazano njezino djelovanje u smislu kemijskog metabolizma. Čak se i u prehrani koristi. Tako je, da. Znači, ne može odnaći. Ovisi sad o osobi, znači neko voli, neko ne voli, ali ako se koristi, jako puno može pomoći. Jasno. Koliko sva ta eterična ulja pa i aromatični pripravci ostali vrsta koje imate mogu izazvati eventualnu ovisnost? Evo, čuli smo čak da pače konkretno u nekom inhaliranju i mirisu da mogu i osvježivači zraka izazvati ovisnost. Znači, sintetika je sasvim nekakvo drugačije područje djelovanja na čovjekov organizam. Sve što koristi sintetiku pouzdano može psihoaktivno krivo djelovati na naš središnji živčani sustav. U smislu eteričnog ulja, što je u zdravstvenoj struci prisutno u aromaterapiji, fitoaromaterapiji, ne može izazvati ovisnost. Znači, ovi isključivi biljni pripravci, organski certificirani, bez nekih sintetskih dodataka, ne mogu takvu štetu napraviti u tom smislu. To je jasno dobro da kažemo, da zapravo razvijemo predrasude. Zašto uopće postoje nekakva razmišljanja, nepovjerenja prema zapravo liječenju biljem i u aromaterapiji? Tako je. Znači, nedostatak je edukacije. Znači, struka, ajmo reći, u tom kontekstu se ne educira dovoljno. I nije cilj da se, ajmo reći, taj prirodan pristup liječenju odvoji od konvencionalne medicine, nego je princip da se to uzbog kombinira i da je prioritet zdravlje pacijenta, zdravlje osobe. Jednostavno, ovo nije nešto što se treba ili ne treba prihvatiti. To je nešto što je klinički dokazano. Znači, isključivo znanstveni pristup je ovdje bitan, gdje na temelju dokaza aktivnih tvari, metabolizma tih aktivnih tvari iz bilja imaju nekakve rezultate na organizam i to vidimo i to dokazujemo. I definitivno nerazumijevanje toga je u nedovoljnoj edukaciji struke. Vi ste se jako dobro educirali za to. Evo, jedno osobno pitanje, zašto ste se baš odlučili baviti fitoterapijom? Fitoaromaterapija mi je od samog početka, od kada sam počela raditi u ljekarni, nekako i preko sve tamo nekakve literature postala posebno draga. I ajmo reći, u djetinjstvu sam imala dosta tih nekih iskustava sa bakom, koja je opet preko svoje mame se bavila, ajmo reći, jednim dijelom nekakvog ljekovitog bilja, što oni nisu shvaćali, ona i njezina majka nisu shvaćale na taj način, ali danas je ta biljka jako bitna i jako ljekovita. I uvijek mi se sviđao taj pristup njege prirode općenito. I nekako sam, obzirom da sam radila u ljekarni, nije mi se svidio taj pristup niti nedovoljne psihologije prema pacijentima, niti isključivo sintetske prirode. Znači, to je nešto što treba biti trenutno. To je nešto što treba biti zamjena čovjeku za neko ispunjavanje organskog balansa. Od početka sam vjerovala da to priroda nudi u
u punom paketu i proučavala sam malo po malo. Tu sam onda vidjela ko je autoritet u Hrvatskoj po tom pitanju. Upoznala sam profesora Stribora Markovića koji je daleko, ajmo reći, najeduciraniji po pitanju biljnog liječenja i na temelju znanja i na temelju iskustva. Ponudila mi se prilika da upišem, znači, usavršavanje za fitoaromaterapeuta, što je prvi put u Hrvatskoj priznato, ajmo reći, certificirano. Sve do tad je bilo, ajmo reći, neprihvaćeno od Ministarstva zdravstva, športa i općenito. Tako da sam evo imala nekakve sreće što u tom periodu kad sam ja htjela se educirati u tom smjeru sam dobila priliku i evo mi smo bili ta prva generacija certificirana u Hrvatskoj. Dobili ste licencu, certifikat, zapravo otvorili svoju ljekarnu. Da, da. Koja sada djeluje kao biljna ljekarna u Slavonskom Brodu, tako što je, malo ih je zapravo, nema ih puno. Da, da. Evo, ja sam jedini certificirani fitoaromaterapeut u županiji i definitivno moj pristup se temelji na savjetovanju, na algoritamskom pristupu problema gdje se sagledavaju sve bitne činjenice simptoma da bi se saznao uzrok. Znači, djelujemo algoritamski. Nije princip da se ide u nekakvu širinu, idemo principom djelovanja na organski sustav, smanjujemo upalne procese, djelujemo kao intervencija i kao prevencija, djelujemo i kao onako čisto njega nekakva izvana i iznutra. U svakom slučaju, psihologija nam je broj jedan, gdje je pacijent, odnosno u tom slučaju osoba koja mora imati određenu podršku, određeni dijalog sa zdravstvenim djelatnikom gdje se mora postići određeno povjerenje. Jako nam je bitna psihologija u samom ponašanju i davanju biljnih terapija. Znači, ne smatra se pacijent samo neko ko treba nešto popiti u smislu simptomatike, da se smanji jednostavno bol, nego da se malo više prihvati sve što je potrebno u razgovoru i u podršci. Koliko u tome imate suradnju sa liječnicima ili sa zdravstvenim djelatnicima? Evo, za početak rekla bi, obzirom da evo sad smo otvoreni 6 mjeseci, imam jako lijepu suradnju gdje većina, ajmo reći, dovoljno educiranih kolega stvarno jako pozitivno gledaju na te biljne terapije i ne mogu reći, jako lijepe rezultate imamo. Kod nekog prije, kod nekog kasnije, ovisi o vrsti i o težini tegobe. Vaši korisnici i pacijenti zapravo koji dolaze po terapiju, vjerujem da su zadovoljni. Imate pozitivne efekte. Da, evo, evo, stvarno imamo pozitivne odgovore i ajmo reći, taj neki marketing u smislu te nekakve reklame i nije vjerovatno ispunjen kakav bi trebao biti, to nam nije toliko ni bitno. Koliko mi je bitno da je ta osoba zadovoljna i, hajmo reći, od usta do usta je ono što je najdraže. Usta na predaja. Tako je u pravilnoj nekakvoj reklami, ajmo reći, ili komentarima. Tako da se još uvijek nije prakticiralo nešto pretjerano u marketinškom smislu, jer mislim da zatim nema potrebe. Ali u svakom slučaju dobrodošlo. Da, da. U svakom slučaju je dobrodošlo, ali nam nije prioritet. Jasno. To smo mi tu da vam pomognemo da to čuje šira masa. Za kraj, gdje i kako građani mogu dobiti vaše savjete o liječenju biljem, odnosno o fito- i aromaterapiji? Evo ga, što se tiče općenito svih informacija, mogu dobiti u biljnoj ljekarni Planta Medic, gdje se bavimo i tim kvantnim dijelom medicine. Što to znači? Kvantna medicina je, ajmo reći, taj duhovni aspekt koji se ubacuje u znanstveni pristup prema metabolizmu djelovanja, gdje mi na temelju kvantnog analizatora pregledavamo, znači, svoje pacijente ako žele u potrebi da se točno prema organskom sustavu vidi neka predispozicija na upalu ili već neku postojeću upalu i nekakav disbalans tjelesnih tekućina i tako dalje. Znači, tu se spaja i fito i aroma, čak će biti prisutna i homeopatija i evo taj kvantni pristup u medicini. Sve te informacije mogu dobiti u biljnoj ljekarni Planta Medic. Obzirom da sam ja jedini certificirani fitoaromaterapeut u županiji, evo svakom ću se potruditi dati
dovoljno informacija koliko je potrebno. Osobni individualni pristup. Tako je, tako je. Isključivo individualni pristup. Ajmo reći prema toj nekoj personalnoj medicini idemo gdje svaka persona je jednako bitna. Tu ste na društvenim mrežama, dostupni? Da, da, jesmo dostupni. Smo, imamo Facebook profil, imamo stranicu Planta Medic. Otvoren je i web shop čak, ali to je onako više u smislu grananja u cijeloj Hrvatskoj. Što se tiče Slavonskog Broda, definitivno evo dovoljno i preko same lokacije ili preko Facebook stranice kontaktirati. Što reći, hvala vam lijepa i želim vam zapravo puno uspjeha, bez puno ulaganja u marketinga, da zaista rezultati budu uspješni. Evo, hvala i vama. Hvala što ste nam došli. Hvala. Poštovani gledatelji, evo, gledali ste emisiju Bioritam u kojoj nam gošća bila gospođa Iva Kovačević, fitoaromaterapeutkinja, vlasnica biljne ljekarne. Razgovarali smo zapravo o liječenju ljekovitim biljem. Vjerujem da smo puno naučili. Evo, hvala vam što ste bili s nama. Ostanite dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. A mi se vidimo i sljedeće srijede u istom terminu. Do tada, lijepo vas pozdravljamo.